Dobar dan još jednom svima. Zahvaljujem se na dolasku na ovu tiskovnu konferenciju, koja tema nije možda ono što ste očekivali s obzirom na današnji dan i raspored u Saboru, s obzirom i na dolazeće parlamentarne izbore koji su pred nama, jer je tema puno zbiljnija od toga. Tema na kojoj već dulje vrijeme Domovinski pokret inzistira, gdje sam i sam iznio različite teze i pokušao ovu tematiku uvesti u fokus hrvatske javnosti. A problematika je sljedeća. Problematika je da ovim tempom, a govorimo o 68.500 priznatih ilegalnih migranata, kako ste vidjeli u spotu i po službenim podacima i statistikama, ali jednako tako uz dodatak i onih 200.000 radnih dozvola, mi govorimo o situaciji gdje Hrvatska za 10 godina više nije Hrvatska kakvu znamo. To više nije Hrvatska kako ste mnogi od vas zajedno i sa mnom dočekali u medijima radosnu vijest kako je Hrvatska proglašena najsigurnijom zemljom u Europi. Ovim tempom to će biti stvar daleke prošlosti. Zašto će biti stvar daleke prošlosti? Iz jednostavnog razloga, jer Hrvatska srlja smjerom koji je dokazano loš, dokazale su ga puno snažnije i uređenije zemlje nego što je Hrvatska i, nažalost, doveli su se u situaciju iz koje nema povratka. Stoga je Domovinski pokret odlučio nakon pola godine najava, apeliranja, upozoravanja, pozivanja i prozivanja podnijeti kaznenu prijavu čiju ste naslovnu stranicu vidjeli ovdje, a evo imate je i pred sobom, koja je upravo danas urudžbirana na DORH, odnosno njegovu sastavnicu, Općinsko državno odvjetništvo ovdje u Zagrebu, zbog počinjenja kaznenog djela zlouporabe položaja i ovlasti te omogućavanja protuzakonitog, naglasak je na protuzakonitom, ulaženju, kretanju i boravku stranaca u Republici Hrvatskoj. Glavni osumnjičeni je Andrej Plenković. Ako netko i pokuša i pomisli vezati ovu temu isključivo za predstojeće parlamentarne izbore, dozvoljavam tu situaciju, ali jedino u jednom kontekstu, a to je da u smislu nadolazećih izbora Andrej Plenković i Sandra Benčić provode identičnu politiku. Dakle, ne mogu se više istaknuti u širenju ruku prema ilegalnim migrantima, a čini se s druge strane da im apsolutno ne smeta pad broja stanovnika u Hrvatskoj za pola miliona, odnosno 413.056 stanovnika po popisu, razlici popisa 2011-2021. Ovih dana neki od vas, vaši kolega, danas su evo naslovnice u dnevnom tisku, Hrvatska policija, akcija Zebra, dižu se specijalci, interventni policajci, helikopteri, meta, krijumčari ilegalnih migranata. Dim, obična prašina i dim. Nisu tema u Hrvatskoj ni problem krijumčari ilegalnih migranata, jer ukoliko se riješimo ilegalnih migranata, više nema ni krijumčara. Međutim, gospoda pokušavaju zamazati oči, zavarati javnost po nalogu Brisela, Ursule von der Leyen, Soroša i ostalih globalista i iskorijeniti hrvatsku kulturu, hrvatski narod, hrvatski identitet. I to je krajnji cilj ovih manevara koji se događaju u prostoru. S ovim izborima za mjesec, za godinu i za tri ne mijenja se ništa osim jedne bitne stvari. Na izborima koji su pred nama, budući da od sudske instance u Hrvatskoj nažalost ne možemo očekivati brze i pravične odluke, iako to Ustav garantira, ali imat ćemo vrlo brzo na izborima jedan vid narodnog sudišta. Pozivam narod, neka bude svjestan ovih podataka, neka bude svjestan da smo sigurnu državu naslijedili temeljem svoje kulture
pravila ponašanja, življenja, odgoja, obrazovanja, a to nije uključivalo situaciju gdje nepoznati i nepozvani ljudi prelaze granicu gdje im padne na pamet. To nije uključivalo da ne znamo identitet tih ljudi i da se nitko ne pita s obzirom na porijeklo, odnosno zemlje iz kojih ti ljudi u velikom broju dolaze, gdje su nestali različiti teroristi iz skupina poput Al-Kaide, ISIL-a, Talibana itd. Stoga, bilo je puno razloga i ima puno razloga za podnijeti kaznenu prijavu protiv Andreja Plenkovića. Mogla je to biti tema i zatvaranje rafinerije u Sisku i izvoza sirove hrvatske nafte u Mađarsku. Mogla je to biti tema gubitka 500.000 stanovnika u 12 godina. Mogla je biti tema kaznene prijave eutanazija zdravih svinja i propast hrvatske poljoprivrede. Međutim, ovdje se igramo sa sigurnošću svoje djece, sa sigurnošću svojih žena, sa sigurnošću svojih obitelji, koji se trebaju kretati gradovima, selima, putevima, šumama, ne znajući tko iskače iz koje grma i tko izlazi na obalu koje rijeke. Nažalost, globalistička agenda koju trenutno predvodi u Hrvatskoj Andrej Plenković, a Sandra Benčić je u niskom startu da preuzme tu ulogu, je od hrvatske policije napravila humanitarnu udrugu i pokušala na taj način zapravo eutanazirati hrvatsku državu, hrvatske institucije i našu kulturu i običaje koji su nas doveli na čelno mjesto zemalja, europskih zemalja po sigurnosti. Ukoliko to nije vrijednost koju trebamo obraniti, ja ne znam što je, i stoga apelirajući na DORH, ali još više na hrvatsku javnost, nemojte dozvoliti upropastiti budućnost sebe i svoje djece. Ovakve politike moraju prestati, njima moramo stati na kraj. Prigodu za to ćemo imati vrlo brzo. Andrej Plenković po tome nije zaslužio ocjenu niti dovoljan i stoga nadam se da će mu stati na kraj DORH, ako ne DORH, onda barem hrvatski birači na izborima koji slijede. Hvala lijepo.